Milna je jedan maritimni grad, brodara, brodograditelja, trgovaca. Došli smo iz Gornjeg Brača, spustili smo se tu, pred nama je bilo more. Sadili su se vinogradi i Milnarani su shvatili da strašno skupo to vino, te slane ribe izvest, da se brodare puno plaća. I onda je došao jedan proto i onda je poslao sinove na školu i mi smo imali brodogradilište koje je recimo u 19. stoljeću sagradilo 100 pulaka, to su više jarbolni jedrenjaci. Izložba je posvećena Anti Buzoliću i njegovoj obitelji, zapravo njegovim sinovima koji su sa njim došli živjeti u Novigrad. Trabakulom iz Milne do Novigrada. No, imamo primjer da su te velike obitelji, kakva je bila obitelj Buzolić iz Milne, slali svoju djecu s nečim da nađu svoje mjesto za život. I to je u biti esencija te maritimnosti, povezivanja, umrežavanja, trgovanja. Ante Buzolić je rođen u Milni početkom 18. stoljeća, a 20. godina sa trabakulom svoga oca Mate on plovi u Obrovac. Tamo se zapravo razvija trgovinu vinom i dobro se oženio. On ženi kćer bogatog obrovačkog trgovca Jakova Belana koja se zvala Tonina. U braku su imali 4 sina i 1 kćer. Za našu priču bitni su Dinko i Josip. Dinko postaje prvi izabrani načelnik Novigradske općine, a nakon toga u 3 mandata i njegov brat Josip, koji je na toj funkciji izgubio život kad se vraća iz Islama grčkog, koji tada pripada Novigradskoj općini, sačekan je na cesti i usmrćeni sa tim događajem i dolazi do kraja Buzolića u Novigradu, a živjeli su u 3 naraštaja. On ima samo 1 kćer koja se kasnije isto udala u Novigrad, zvala se Antonija Buzolić, udana Oštrić, i ona je bila prva obrazovana žena iz Novigrada, završila je 8-godišnji ženski licej u Zagrebu. Obitelj je značajna za društveni, kulturni i gospodarski razvoj Novigrada i u 19. stoljeću nakon tih 850 godina postaju jedna od vodećih novigradskih obitelji. Kao istaknuti rodoljubi i narodnjaci bili su zaneseni narodnjaštvom. Oni preuzimaju Novigradsku općinu i općinsku administraciju i u školu uvode hrvatski jezik i to je njihov nemjerljivi doprinos. Zadivila nas jedna stvar kao što je Petrometarski barjak iz 19. stoljeća hrvatski. Oni su rađeni od vune i od svile da budu trajni. A tu su neki pomorci Milnarani rekli tako veliki barjaci su se vijorili na brodovima. Jedan dio barjaka je trebao biti umočen u more. To su ti neki rituali koji ovako saznemo kad se događa ova izložbe, onda se ljudi prisjećaju i memorije se razbuđuju. A mi te memorije gnjezdimo, ukoričavamo i tako da se sačuva. Uz Josipa Bepa je nastala i pisma Jedan mali brodić, jer on plovi Sinjim morem i u njega je bila zaljubljena jedna Novljanka, zvala se Anastazija Stane Oštrić-Zekić, ali njezina obitelj je odabrala drugog mladoženju. Udali su je za znatno starijeg Ivu Lukačića u Biograd i ona je silno patila za Josipom. Ta pisma je zapravo uspomena na tu neostvarenu ljubav. Jedan mali brodić na sredje kanala, u njen je moj dragi su još 2 mornara, poznam ga po idru što sam ga otkala i na njemu srce što sam ga pengala.
Imamo i jedan jako lijepi katalog i mislim da je kroz to vraćanja memorija na obitelj koja je zaboravljena najprije u Milni, ali zaboravljena i u Novigradu. I oni kroz ovu izložbu nakratko su oživjeli.